Veliki je dan za hrvatsku znanost. Svečano je otvoren prvi centar izvrsnosti u pomorskoj robotici. Uz ulaganja u znanje, vještine i infrastrukturu, projekt Marble trebao bi vratiti život u Brodarski institut. Ovaj će se prostor u skoroj budućnosti ispuniti vodom i ovdje će se među ostalim razvijati i roboti koji će pomagati u podvodnim istraživanjima. Ne samo pod vodom, radimo i autonomne brodove, radimo i letjelice koje surađuju sa tim brodovima i podvodnim objektima. I tako bi trebali pomoći znanstvenicima da lakše prate što se događa u podmorju, od temperature i morskih struja do razine buke i udaljenosti različitih plovila, sve što može imati bilo kakav utjecaj na okoliš. Kao što smo imali recimo situaciju o ljeto kad je jako puno školjaka ugibalo u Malom Stonu ili na sjeveru Jadrana, sa tehnologijama na kojima će raditi ovaj centar ćemo recimo moći doprinijeti da se takve stvari izbjegnu ili barem smanje ako je to moguće. Uz sjedište u Brodarskom institutu tu su još i 3 pilot lokacije. 2 su u Šibeniku, pametno uzgajalište dagnji i poligon za autonomna plovila, i jedna u Rijeci, pametna marina. Hrvatska je lijepa zemlja koja se diči svojim turizmom, ali možemo puno više od toga napraviti za naše more i mi vidimo da pomorska robotika i tehnologije su jedan od načina kako možemo biti prepoznati u svijetu. Zato na ovome surađuju i s kolegama iz Norveške i Italije. Plan im je zaposliti više od 50 stručnjaka, ne samo iz Hrvatske. To je jedan novi alat kojim Hrvatska može upravljati i realizirati svoje ambicije u znanosti i visokim tehnologijama, a misija FER-a je jačanje Hrvatske kao tehnološke zemlje. Sve to žele postići u idućih 6 godina. Vjetar u leđa dala je Europska unija koja sve financira. Vrijednost projekta je 30 milijuna eura.